Oče naš dobri, u te vjerujemo, koji si na nebu, kao i na zemlji, jedan u boštvu, a troj si u trojstvu, sam na svem svijetu, jedan u boštvu, a troj si u trojstvu, sam na svem svijetu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom tvojim. Drago braće i sestre, prvo bih htio danas pozdraviti slavljenika koji danas slavi 25 godina od mlade mise, a juče je slavio 25 godina od ređenja, to je našega patara Orkića Peju, znate ga svi, dobro, domaći sin. Zatim, prvo ću sa domaćim sinovima pozdraviti Marka Iljića, veličasnoga, sad fra ili pater Marko Bijelić i naš, u stvari već moj zamjenik i profesor kanonik, već imati titula Tolečki arhidijakon i tako dalje, prečasni Darko Tomašević i moja malenkost ovdje. Danas ćemo proslaviti zaštitnika našeg groblja, a i zaštitnika naše države Bosne i Hercegovine, jer papa je tako dao kada su ga molili za zaštitnika države Bosne i Hercegovine, onda je rekao: već eto vam Sveti Ilija, osjeća to naš današnji svečar i bolje objasniti i bolje govoriti. Želim im dobrodošlicu ovdje da se provedu ko šta i do sad u ovom našem selu, jer ja sam odavde sad, a vas sve pozdravljam koji su došli, iako je rečeno da će biti žega. Zato sam sastavio u 9 sati da bude malo manje žega, da možete izdržati ovu svetu misu. Pozdravljam sve vas u ime Gospoda, u ime Isusa Krista, u ime Svetoga Ilije koji štiti našu državu. A Pater Peju molim da započne sa svetom misom. Zahvali dragom Bogu na daru života, zahvali dragom Bogu na daru vjere u kojoj smo odgajani, u kojoj živimo, koju svjedočimo. Zahvalni za svjedočanstvo vjere mnoštva svih ovih naših dragih pokojnika na ovom groblju. Evo, želimo ponajprije, slaveći danas blagdan Svetoga Ilije, proroka, zahvaliti dragom Bogu, a potom i moliti dragog Boga oproštenja.
Svjesni smo da smo ljudi i kao ljudi da smo grešni zbog svoje ljudske naravi, ali opet puni pouzdanja u Božje milosrđe, molimo ga oproštenje kako bi bili dostojni dionici ovih svetih misnih otajstva. Ispovjedam se. Mišljom, riječom, djelom i propustom, moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju Gvazda Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpusti nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš desne Otcu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svijet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Kriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, proslavom svojih svetih daješ nam uvijek nove dokaze ljubavi. Daj da nas njihov zagovor kod tebe preporuči, a primjer potakne i mi vjerno nasljedujemo Tvoga Sina Isusa Krista, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje prve knjige u Kraljevima. U one dane, Ilija Tišbijac iz Tišbe Gileadske reče Ahabu, živoga mi Gospodina, Boga Izraelova, komu služim, neće ovih godina biti ni rose, ni kiše, osim na moju zapovjed. Upućena mu je riječ Gospodnja ovako, idi odavde i krijeni na istok i sakri se na potoku Keritu, koji je nasuprot Jordanu. Pićeš iz potoka, a gavranima sam zapovjedio da te ondje hrane. Ode on i učini po riječi Gospodnjoj i nastani se na potoku Keritu, nasuprot Jordanu. Gavrani su mu jutrom donosili kruha, a večerom mesa. Iz potoka je pio. Riječ Gospodnja. Pomoć je naša u imenu Gospodina koji stvori nebo i zemlju. Pomoć je naša u imenu Gospodina koji stvori nebo i zemlju. Brdima oči svoje uzdižem, odakle će mi doći pomoć?
Pomoć je moja od gospodina koji stvori nebo i zemlju. Pomoć je naša u imenu gospodina koji stvori nebo i zemlju. Tvojoj nozi on posruniti ne da i neće zadrijemati, on čuvar tvoj. Ne, ne drijema i ne spava, on čuvar Izraelov. Pomoć je naša u imenu gospodina koji stvori nebo i zemlju. Gospodin je čuvar tvoj, gospodin je zasjen tvoj s desne tvoje. Neće ti sunce nauditi danju, ni mjesec noću. Pomoć je naša u imenu gospodina koji stvori nebo i zemlju. Čuvao te gospodin od zla svakoga, čuvao dušu tvoju. Čuvao gospodin tvoj izlazak i povratak od sada do vijeka. Pomoć je naša u imenu gospodina koji stvori nebo i zemlju. Aleluja. Aleluja. Živa je riječ Božja, djelotvorna, prosuđuje nakane i misli srca. Aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme Isus ugledavši mnoštvo uziđe na goru i kad sjede pristupe mu učenici, on progovori i stane ih naučavati. Blago siromasima duhom, njihovo je kraljestvo nebesko. Blago žalošćenima, oni će se utješiti. Blago krotkima, oni će baštiniti zemlju. Blago gladima i ženima pravednosti, oni će se nasititi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovem Božim zvati. Blago progonjena zbog pravednosti, njihovo je kraljestvo nebesko. Blago vama kad vas zbog mene pogrde i prognaju i sve zlo slažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima, da progonili su tako proroke prije vas. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, dragi suslavitelji, misnici, čast mi je i Bogu sam zahvalan da danas za 25. obljetnicu od prve moje mlade misije ovdje u prisutnosti s vama, a u duhu i zajedno sa Don Benjaminom Petrovićem s kojim smo bili zaređeni i imali mladu misu, mogu ovdje u prisutnosti i žive i proslavljene crkve slaviti ovu obljetnicu. I žive mislim na vas, a proslavljene mislim na sve pokojne koji su na ovom groblju i na sve pokojne koji su u vidovačkim grobljima, jer mnogi naši dragi i mili su i pokopani u tim grobljima. I nažalost, zbog ratne situacije po mnogim drugim grobljima su pokopani. Želim u istinu ovom mislom Bogu reći hvala na daru poziva. Čuli smo u prvom čitanju gdje Bog poziva Iliju. Idi. Idi i propovjedaj, doduše zvao ga je. Idi i upućuj. Idi i govori istinu. Reci mom narodu, mom izabranom narodu, mom izraelskom narodu, da se udaljio, da se udaljava od mene. A ja sam ga izabrao za svoj mili narod, za svoj sveti narod. U govoru na gori Isus nam govori novost evanđelja, novost starozavjetnih proroka,
pomalo čudno, vrlo zahtjevno, usuđujem se reći ponekad i teško prihvatljivo to evanđelje. Puno je ljepše čitati stanice svetog evanđelja gdje Isus čini čudesa, gdje ozdravlja, gdje uskrišava, gdje tješi narod. Nekako se lakše i bolje snalazimo i lakše nam je to nekako i čuti i o tome razmišljati, nego kad Isus kaže blago onima koji su progonjeni, blago onima koji su siromašni, blago onima koji neće uživati ljepotu ovoga svijeta, odnosno ako i uživaju ljepotu ovoga svijeta, nije to put koji vodi u vječnost. Evo, rekoh, zahvaljujem dragom Bogu što me je pozvao da budem propovjednik. Ja nisam iz reda dominikanaca poput patera Marka Bjelića, koji je propovjednik iz reda propovjednika. Ja sam običan salezijanac, kažu tako, jeli. Salezijanac je, obično ljudi kažu, onaj koji igra s djecom. I puno sam igrao s djecom i sada igram s djecom, ali na jedan drugačiji način. Sada sam odgojitelj mladih bogoslova. Pokušavam tim mladim bogoslovima pomoći u razlučivanju njihovog poziva, u učošćivanju onoga poziva, Božjeg poziva, ne njihovih želja. Neko možda krene za svećeništvo jer misli da će tamo se skrasiti, da će tamo naći sigurnost. I činjenica jest da mi svećenici u mnogim stvarima s materijalne strane možda egzistencijalno puno bolje živimo od puno većeg broja ljudi. Ali nije sve u tome. Ono što je bitno u istinu za jednog svećenika, da on bude navjestitelj radosne vijesti. Da on bude čovjek koji će biti most povezivanja ljudi s Bogom. I na tom daru sam Bogu itekako zahvalan. Bilo kroz sakramenat svete Euharistije, a na poseban način kroz sakramenat svete ispovjedi. Draga braćo i sestre, iskustvo koje sam imao, ljudi koji su godinama nosili teret na svojoj duši. I nije nikakva bila moja zasluga, nego je to Božja milost. I ja te odešujem u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Čovjek opterećen mnoštvom možda grijeha ili možda samo jednim grijehom, koji je možda u svojoj ranoj mladosti učinio i bojao se to ispovijedati, sramio se to ispovijedati, nije znao u biti možda da je to grijeh. I u tom trenutku sa njega pada cijelo to breme koje je nosio 20-30 godina. Župnik je jučer lijepo reče kako je svećeničko zvanje najljepše zvanje. Ma svako je zvanje, draga braćo i sestre, lijepo ako ga istinski živimo. Nije lijepo svećeničko zvanje ako ga ja ne živim. To je patnja. Nije lijepo ni obiteljsko zvanje ako ga ja živim na silu. Normalno da u životu uvijek će biti i trpljenja i patnje i odricanja. Papa Franjo nas poziva na sinodalnost. A sinodalnost znači htjeti, čuti drugoga, razumjeti drugoga i prihvatiti drugoga. A to nije uvijek baš jednostavno i lako. Svi mi imamo neke svoje planove, svi mi imamo nekakve svoje vizije, svi imamo nekakve svoje poglede. I teško se nekada od tih naših pogleda, vizija, ideala odričemo. I onda zbog toga trpe možda drugi. Ponekada moja braća u zajednici, salezijanci, budući da sam i odgojitelj i ravnatelj zajednice, poglavar zajednice, to je lijepo. Bio sam i poglavar, provincijal,
To je jako lijepo, a to je i odgovorno. Jer ti moraš donositi odluke. A odluke su nekada zahtjevne. Odluke nekada iziskuju odricanja, žrtvu. Nije meni problem, draga braćo i sestre, za vas koji imate, rekli bi tako, 70+. Možda i mi između, iznad 50+. Možda, malo. Malo smo iskusili tog života, onako poljoprivredničkog, radničkog, onog teškog, težačkog života. Današnje mlade generacije se malo ne snalaze, ili bih rekao malo više se ne snalaze. Nažalost, ovaj materialistički duh, ovaj zapadnjački duh, udaljio nas je. Udaljio nas je od obitelji, udaljio nas je od Boga, što je najžalosnije. Udaljava nas sve više i više od Boga. A to nije dobro. I tu, evo mi, draga braćo i sestre, moramo kao svećenici biti u istinu prethodnici, znati, pomoći, razumjeti, prihvatiti i ukazati na put. Ne možemo na silu nikoga. I mene moja mama, neću reći da je na silu odgajala, a da me je šibom odgajala, jest. I hvala joj na tome. Sigurno da ona šiba koja je koji puta prešla preko mojih ruku, nekada i preko leđa, nije bila zbog toga što sam bio dobar, nego zbog toga što nešto nisam dobro napravio. Evo, nepovezane stvari govorim. Zašto? Jer želim ponajprije dotaknuti se današnje svakodnevnice i želim ohrabriti i vas, draga braće i sestre, koji imate bogato iskustvo života, a život je jedno lijepo iskustvo. Imate lijepo, bogato iskustvo života. I želim vas, mlade, koji ste ovdje, ohrabriti, oduševiti i potaknuti. Nema puta ljepšeg do puta govora na gori. Koliko god je on zahtjevan i koliko god je on težak. Možda za ovaj svijet i jest težak, ali ovaj svijet, grobovi nam jako lijepo govore. Na ovim spomenicima su mnoštvo imena napisana. Nemojmo misliti da naše ime neće biti negdje zapisano. Biće. Sva će naše imena biti zapisana. Ali jako važno, kada budu zapisana, kakvi ćemo doći pred Boga. I samo jedno iskustvo želim podijeliti s vama. Imam jako lijepo koji bih želio svakako istaknuti. Ajde, dva ću. Prvo je 2010. godine. Otkrio sam slučajno da imam jedan karc, pa nije još bio u stanju razvoja raka na debelom crijevu. Operirao sam i operacija bila uspješna. Bilo jako onako laparoskopski sve. A eto, ja sam jedan od onih koji sam uspio dobiti onu bakteriju MRSA. I tam je bakterija stvorila popriličnih poteškoća. Ali Gospodin je imao i sa tom bolešću nešto. Prvo, znam da sam u toj situaciji bio na rubu. Malo je falilo da otiđem sa ovoga svijeta. Malo, doista. Kažu mi liječnici, jedan od tisuću preživi. Pa eto, ja sam taj valja od Gospodina, ali ponajprije izmoljenih molitava mnoštvo vas, dragih Kopančana, i mnoštvo mojih poznatih i prijatelja i poznanika koji su tada molili, a znam da je bila vojska molitve koja je tada za mene molila. I danas sam s vama opet ovdje i slavim ovu obljetnicu zahvaljujući vašim molitvama. Evo, time želim reći kako je važna molitva u životu. Ali ne samo kad je teško, ne samo kada smo na rubu života, ma važna je svakodnevna molitva. I nekada su naše obitelji
bile krasne upravo zbog zajedničke obiteljske molitve. Ja ne znam koliko se danas moli, stvarno ne znam, u Kopanicama, jer rijetko kad dođem ovdje, dva put godišnje. Ali bi volio, evo moja je želja, da taj, nije to li samo lijep običaj, to je svjedočanstvo vjere. Jer mene je ta molitva definitivno pomogla, obiteljska molitva, da sam ja ovdje gdje jesam. Jer da nije bilo te molitve, mene danas ovdje ne bi bilo. Tko zna gdje bi bio. Evo, to je prvo. I drugo, u jednom trenutku Damira Stojića, pretpostavljam da dobar dio vas je čuo za njega, to je jedan salezijanac, onako vrstan propovjednik, koji zna uistinu jako dobro oduševiti, pogotovo mlade, za slijediti Krista. Njegovi su susreti uglavnom bili oko 300 do 500 mladih svaki tjedan. U jednom trenutku, vraćajući se iz Zadra, bili smo zamoljeni, to jest on je bio zamoljen da dođe u studentski centar, jer je bio tada studentski kapelan, kako bi molio nad jednom djevojkom koja je u tom trenutku bila zahvaćena silama Sotone zla. I mi smo došli. I ja sam tada pred sobom vidio jedno sićušno čeljade koja tri momka jedva da su uspjela držati. U tom trenutku je ona imala opsjednuća zloga. I mi smo molili i u tom trenutku njega zovu ponovno da otiđe na drugi kraj i ja ostanem. Malo je se nakon molitve Sotona smirio. Nedugo nakon toga ponovno započinje sa molitvom, to jest sa opsjednućem. Djevojka ponovno dobiva jednu izvanrednu snagu, a ta snaga je dolazila od zloga. Mladići je ponovno pokušavaju zadržati da se ne načini neko loše zlo. I tada jedan mladić, za kojeg znam da je stvarno bio vrstan mladić, molitelj, moli na tom djevojkom i đavao govori iz te djevojke: što ti imaš meni govoriti? I još dubljim glasom. Don Damir mi je rekao: Pejo, nemoj se samo bojati. Tada su mi noge bile ko klimava stolca. Tresla su se samo tako. Tri dana mi je koža bila naježena, dlake su mi bile gore. Tri dana. Ja sam tada samo ispružio ruku i rekao: u ime Gospodina Isusa Krista, ja ti zapovijedam, napusti je. I čavao se povukao. Draga braćo i sestre, nemam ja tu ništa, ali imaju posvećene ruke na dan moga svećeničkog reda. Snaga nije moja ljudska, nego je snaga tog svetog reda. I to je ono, draga braćo i sestre, što mi danas, ako ne budemo imali svećenika i duhovnih zvanja, jao nam. A Bog nas zove. I Bog je zvao mlade. I Bog zove i danas mlade. Ali teško je sa slušalicama na ušima čuti Boga. Teško je čuti Boga kad ti imaš televizor, kompjuter, radio, mobitel po cijeli Božji dan i noć upaljen. Ne može se Boga čuti. I zato je važno, draga braćo i sestre, ponovno se vraćam, važno je naći vrijeme za Boga, za osluškivanje Boga, za čuti Boga. Lijepa je nedjeljna Euharistija, ali nije dovoljno.
se možemo, jel možemo živjeti od Božića do Uskrsa? Ne možemo. Možemo se lijepo nesti taj dan, ali sutra dan ćemo opet biti gladni. I zato je itekako važan sakramentalni život, redovit. Sveti Ivan Bosko, utemeljitelj Salezijanaca, preporučivao tada svojim dječacima, ako želite živjeti svetim životom, onda se redovito ispovjedajte. On se ispovjedao svakih 7 do 10 dana. Nije ispovjedao se iz nekakve formalnosti, nego jer je znao da mu je potrebna ta milost i snaga koja dolazi od Boga. Evo, sveti Ilija prorok, župnik, reče da ću govoriti o njemu, neću njemu govoriti njemu. Čućete. I onako mladi koriste internet, mogu bolje, puno više čuti nego što ću ja reći. A ovi, vi svi koji imate iskustvo, bogato iskustvo života, već puno znate o njemu. Da ne ponavljam stvari. Dragom Bogu hvala na ovom daru i svećeništva. Hvala vama, draga braće i sestre, na podršci koju činite za nas svećenike i poziva vas, kao što Papa Franjo svaki puta kada ima audijenciju i nakon Angelusa poziva vjernički puk, molite za mene. Evo, ja vas pozivam, molite za nas. Molite da budemo poput svetoga proroka Ilije. Da se ne bojimo govoriti istinu, jer samo će nas istina osloboditi. Amin. Bogu, izvoru života i svetosti, o spomen slavlju svetoga Ilije proroka, upravimo svoju molitvu za crkvu i svijet zajedno govoreći, usliši nas, sveti oče. Usliši nas, sveti oče. Za crkvu koju si utemeljio kao zajednicu poslanja, pred svim izazovima svijeta, svetim životom, hrabro navješta istinu evanđelja. Molimo te. Usliši nas, sveti oče. Za sve kojima si povjerio službu navještanja tvoje riječi, da ih očuvaš u istinskoj vjernosti i poslušnosti tvojem očinstvu. Molimo te. Usliši nas, sveti oče. Za Kristove vjernike cijelog svijeta, da u svjedočanstvu života blaženih i svetih prepoznaju tvoje milosrđe i ljubav koju iskazuješ svakom čovjeku. Molimo te. Usliši nas, sveti oče. Za upravitelje plemena, naroda i država, da nesebičnim zalaganjem i pravednim zakonima čuvaju dostojanstvo i svetost svake osobe. Molimo te. Usliši nas, sveti oče. Za nas ovdje sabrane, da nas po zagovoru svetog Ilije obnoviš u zajedništvu crkve i snazi kršćanskog poslanja. Molimo te. Usliši nas, sveti oče. Za naše drage pokojne, da ih po svojem milosrđu privedeš zajedništvu svetih u nebeskom kraljevstvu. Molimo te. Usliši nas, sveti oče. Vjekovječni Bože, ti svoju crkvu obnavljaš snagom Duha Svetoga koji po silnom mnoštu tvojih odabranika očituje ljubav kojom ljubiš svoja stvorenja. Po zagovoru svetog Ilije učini i nas svjedocima tvojeg oproštenja i ljubavi za svakog čovjeka. To te molimo po Kristu gospodinu našemu. Amen. Darove ove stavljamo pred tebe, rad naši ruku, plod sa naši njiva, kruh taj i vino, Bože ti.
Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primijem vas, Bože, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, primi dobrostivo naše molitve i očuvaj nas za govorom svojih svetaca, da dostojno služimo Tvom oltaru po Kristu, Gospodinu našemu. Amin. Gospodin s vama. I duhom Tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svakdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine Sveti Oče, samogući vječni Bože. Ti po divnom svjedočanstvu svetih svoju crkvu daruješ uvijek novom snagom i pružaš joj jasne znakove svoje ljubavi. Njihov nas časni primjer potiče da težimo za spasenjem. Njihov nas moćni zagovor kod Tebe preporučuje i stoga sa svima anđelima i svetima i mi Te, Gospodine, hvalimo i radosno Tebi kličemo. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, osana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, osana u visini. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještavamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruž života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedinu. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Tomom i sveokupnim svećenstvom. Spomeni se, sluge svoga drage, kojega svoga svijeta pozvao k sebi, da je on koji je krštenjem urastao u smrt tvoga sina, postane dionikom i njegova uskrsnuća. Spomeni se i ostale naše braće i sestara koji usnušu u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smili se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blažnom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blažnim Josipom njezinim zaručnikom, s blažnim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga,
svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosni zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, osuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, tako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakajni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, Otci i Zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jeho je kraljestvo, slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne glede naše grijehe, nego vjeruj svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gospu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostajan da vidiš potro moj, nego sam reći riječ i odreći duša moja. Veselo, braćo, kliknimo na radost roda svog. Pjevajmo bijeloj postiji, u njoj je živimo. Nosio sve Bože naš,
osveti me, tijelo Hristovo spasi me, krvi Hristova napoji me, vodo iz prsa Hristovi operi me, muko Hristova okrijepi me, odobri Isuse usliši me, među rane svoje sakri me, ne dopusti da se odjelim od tebe, od neprijatelja zlobnoga vranje, na času smrti moje zovi me, i zapovjedi mi da dođem tebi, da te sa svetima tvojim hvali, u vijeke vijekova. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, svemogući vječni Bože, Oče svake utjehe i mira, evo smo zajedno slavili Tvoje ime svetima na spomen. Daj da nam primljena pričest bude zalog vječnog otkupljenja po Kristu gospodinu našemu. Amen. Evo kako Padar Pio reče, naši Kopaničana ne samo ovdje ima zakopani, nego i u Vidovicama ponajviše, a onda i svuda po svijetu, pa će izmoliti, u stvari mi ćemo svi izmoliti, opijelo za sve naše pokojne. Pokoj vječni darujem gospodine. I svjetlost vječna neka im svijetli. Iz dubine vapim tebi, gospodine, gospodine, čuj glas moj, neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ak se, gospodine, budeš spominjao, gospodine, tko će opstati, ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. Pokoj vječni darujem, gospodine. I svjetlost vječna neka im svijetli. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti si ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoje, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nama duge naše, tako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Od vrata pakleni. Izbavi, gospodine, duše njihove. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Pomolimo se, od riječi gospodine duše, sluga i službenica svoji, da preminući sa svijeta tebi žive, i što su po tjelesnim slabostima skrivili za zemaljskog života, to ti izbriši praštajući milosrdnom blagošću. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni darujem, gospodine. I svjetlost vječna neka im svijetli. Počivali u miru. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. I na kraju, draga braći i sestre, prije nego što nas blagoslovi Peo, ja bih mu se zahvalio na ovako lijepom iskustvu svećeničkome koje je podijelio, da vidite kroz šta svećenici prolaze to. Obično imamo teme nedjeljne, a ovako je rijetko da čujete što sve prođu i još mnogo, mnoge druge stvari koje prolaze, mislim o kojima vi možete samo sanjati, ali idealno odgajanje i postajanje svećenika nije tako bajno. Tek kad postaneš svećenik, onda osjećaš da si Boži čovjek i šta reče, po rukama koje su pomazane i po svećeničkom redu postaješ netko i nešto. A dotle si najobičniji i maleni čovjek. Zahvaljujem se njemu, zahvaljujem se braći svećenicima, Marku jednome, Bijeliću, Marku Iljiću i prečasnome Darku Tomaševiću, koji je već ovdje, kažem, udomaćio se i koji mi je jako, jako mnogo pomogao. Neka im Bog plati što su danas uveličali ovaj današnji dan i što smo i molili i za pokojnike, ali posebno za nas žive, koji još imamo vremena svaki puta kao rasipni sinovi vratiti se Otcu i zagrliti ga i reći: Oče, zagriješi protiv neba i protiv zemlje, oprosti mi.
Evo, blagoslovi nas, Oče. Hvala župniku. Oprostite mi, ali ja ću uzeti još pomalo onoga sportskog žargona. Tek smo prvo polu vrijeme završili, treba drugo još. Ali da se mi svećenici ne mijenjamo, odnosno da snagom svećeničkog reda sigurno postaje nešto novoga, to je definitivno, ali da naše ljudske mane i dalje ostaju, ostaju. Ja se nikada nisam prijavljivao na audiciju za pjevanje, jer očito za to nemam dara. Ali znam da sam jednom za pokojnim Željom Orkićem, mojim rođakom, kada smo brali ovdje na ovoj našoj ekonomiji repu, i u jednom trenutku nas dvojica, puni entuzijazma i žara, počeli smo pjevati. A cure koje su bile, jedna od njih je zavapla: molim vas, glava mi puca, a kad vi zapivate još gore. Pa eto, to se baš i nije promijenilo. Ali ja volim pjevati, nisam za dobro slušanje, ali volim pjevati, a pogotovo, evo, volim Gospodina slaviti. Pa s tim nekako mislima i s željama da Gospodina slavimo, tko pjevajući, tko moleći, ali da naš život postane uistinu proslava Božja, zamolimo i Božji blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovi vas svemogući Bog Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Ti raj si nam otvorila, kad Isusa si rodila, bez njega mi bjedni. Thank you.
Se umorio. Nemaju to, ja. Thank you.